Dobar dan svima. Evo, na početku htio bih iskoristiti ovu priliku i zahvaliti se Hrvatskom košarkaškom savezu i kolegi Draženu Oreškoviću na pozivu da sudjelujem u ovom važnom projektu, a koji je prvenstveno usmjeren na razmjenu stručnih informacija iz područja košarkaške igre. Tema mojeg izlaganja danas je sportska dijagnostika kao dio selekcije u procesu stvaranja vrhunskog košarkaša. Na ovu temu odlučili smo se upravo iz razloga što je Hrvatski košarkaški savez u protekle 4 godine u suradnji sa Kineziološkim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu provodio dijagnostiku gotovo svih nacionalnih selekcija. Te temeljem toga na neki način javila se potreba da približimo i pojasnimo svim trenerima ovu tematiku iz razloga što će oni u većini slučajeva biti ti koji će provoditi kompletan trenažni proces, a koji će biti usmjeren na korekciju pojedinih nedostataka kod samih igrača. Uz navedeno, ovo teorijsko izlaganje će biti temeljen svim praktičnim prikazima o sportskoj dijagnostici koje Hrvatski košarkaški savez planira provesti u suradnji sa laboratorijem za sportske igre sa Kineziološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu po svim regijama Republike Hrvatske. Upravo cilj tih izlaganja je da se trenerima na neki način približe sve mogućnosti moderne dijagnostike, ali i da oni samostalno mogu kreirati jednostavne baterije testova koje u konačnici služe svrsi. U uvodu ovog izlaganja bit će prikazane teorijske osnove sportske dijagnostike, ali i također mogućnosti moderne dijagnostike koju Hrvatski košarkaški savez koristi u proteklom vremenu u radu svih nacionalnih selekcija. Odmah na početku htio bih dati odgovor na vrlo često pitanje koje glasi: da li će nam sportska dijagnostika omogućiti otkrivanje vrhunskog košarkaša? U pravilu postoji veliki broj faktora koji se moraju uzeti u obzir kada se vrši selekcija nekog igrača. U prvom redu to je talent koji se procjenjuje temeljem subjektivne procjene, a definira se kao sposobnost brzog usvajanja nekog novog motoričkog zadatka tijekom procesa učenja, kao i izvedbe istog na visokom kvalitativnom nivou u što kraćem vremenskom periodu. Zatim tu je zdravstveni status igrača koji u konačnici omogućuje istom prisustvo u trenažnom procesu, a samim time i daljnji potreban trenažni podržaj, bez kojeg će izostati i daljnje usavršavanje svih onih tehničkih i taktičkih znanja. A znamo da ta znanja također predstavljaju faktore u procesu selekcije. Kognitivne sposobnosti košarkaša također predstavljaju jedan od važnih faktora, a očituje se često kroz sposobnost brzog procesuiranja određenih informacija. Uz navedeno, tu su još konativne osobine ličnosti, kao i antropološki profil iz kojeg proizlaze sposobnosti i morfološke karakteristike. I na posljedku, naravno, genetika koja uvelike determinira razinu razvijenosti većine navedenih faktora. Upravo sportskom dijagnostikom vi u pravilu zahvaćate jedan segment u procjeni kvalitete određenog igrača koji nikako ne može biti odlučujući faktor, ali svakako čini jedan od temeljnih koji nam omogućavaju u konačnici kvalitetniju selekciju. Provođenje sportske dijagnostike omogućava nam otkrivanje slabih strana košarkaša sa aspekta motoričkih sposobnosti. U nekim slučajevima takav tip dijagnostike može spriječiti nastanak nekih novih sportskih ozljeda ukoliko dijagnosticirate probleme u određenom dijelu lokomotornog aparata. A sa druge strane možete dijagnosticirati manjak razvijenosti određene motoričke sposobnosti koje imaju veliki determinacijski učinak u košarkaškoj igri, te čiji daljnji razvoj će omogućiti kvalitetniji razvoj i samog košarkaša. Upravo ta dijagnostika omogućava kvalitetnije provođenje trenažnog procesa, jer se planiranje i programiranje istog zasniva na određenim objektivnim pokazateljima, a ne samo na subjektivnoj procjeni trenera. Ali isto tako nam omogućava provođenje i korektivnih faza u postojećem planu i programu ukoliko se pokaže da trenutni razvoj košarkaša nije na zadovoljavajućoj razini. Kada govorimo o situacijskoj efikasnosti košarkaša, ona je uz ostale faktore uvelike determinirana dvama faktorima, a to su razina osvojenosti motoričkog znanja
odnosno elemenata tehnike kao što su skok, šut, dodavanje i tako dalje, i razvijenosti motoričkog prostora, odnosno motoričkih sposobnosti koje košarkašu s druge strane omogućavaju brže usvajanje, ali i kvalitetnije izvođenje određenih motoričkih znanja. Kada govorimo o sportskoj dijagnostici, u pravilu govorimo o testiranju motoričkih sposobnosti, kao što su koordinacija, agilnost, brzina, snaga, fleksibilnost, ravnoteža, preciznost i izdržljivost. Tu prvenstveno možemo govoriti o testiranju bazičnih sposobnosti koje su preduvjet za bavljanje vrhunskim sportom ili specifičnih koje su važne u izvedbi specifičnih motoričkih gibanja. Sve navedene motoričke sposobnosti procjenjujemo temeljem dobivenih rezultata u motoričkim testovima. U današnje vrijeme postoji veliki broj navedenih testova za koje je utvrđeno temeljem određenih statističkih metoda da imaju najbolje metrijske karakteristike, odnosno da u najvećoj mjeri procjenjuju željenu motoričku sposobnost. Ono što je bitnije od samog testa su svakako modalne vrijednosti dobivene testiranjem određenog košarkaša. Upravo vam modalne vrijednosti omogućuju usporedbu rezultata vašeg košarkaša sa košarkašem koji je postigao u konačnici vrhunski nivo. Na primjer, vrijednosti u motoričkim testovima Marija Hezon ili Darija Šarića kada su imali 16 godina uvelike omogućavaju lakšu dijagnostiku za trenutne košarkaše navedene dobi, jer možete vrlo lako usporediti stanje vašeg košarkaša sa košarkašima koji su u konačnici postali vrhunski sportaši. Svi zaključci izvedeni temeljem dobivenih rezultata u prethodno navedenim testovima temelje se na konačnom uspjehu koje je košarkaš postigao u tom testu. Prije nego se krene u procjenu razvijenosti određene motoričke sposobnosti, potrebno je da sportaš zna u potpunosti izvesti određeno motoričko gibanje putem kojeg se vrši procjena sposobnosti. U suprotnom se javlja pogreška u procjeni koja u konačnici utječe na daljnji trenažni proces, a posljedično i na razvoj sportaša. Primjer iz prakse. Imate mladog reprezentativca čiji test ukazuje na slabo razvijenu lateralnu agilnost. Vi temeljem tog testa i dobivenih rezultata u dogovoru sa kondicijskim trenerom stavljate igrača u razvojni visokointenzivni program trenažnog procesa. A u konačnici problem nije bio u tom segmentu, već u razini usvojenosti motoričkog znanja, a koji se javlja u korištenom motoričkom testu. S druge strane, također je ključno sportašu prije testiranja objasniti važnost samih rezultata koji su posljedično vezani na njegovu motiviranost u svakom testu, kako ne bi došlo do nekakvih krivih zaključaka. Upravo iz navedenih razloga prijedlog je da tijekom svakog testiranja budu prisutne stručne osobe koje mogu procijeniti kvalitetu motoričke izvedbe u svakom testu, ali i razinu motiviranosti samog sportaša. Također, kako bi se izbjegli krivi zaključci iz navedenih razloga, vrlo često je prijedlog da se sva testiranja snimaju i kasnijom video analizom pokušaju donijeti temeljitiji zaključci. Ukoliko ne obraćate pažnju na prethodno navedene kriterije, može vam se dogoditi da određenog košarkaša procijenite prosječnim u određenoj sposobnosti, a u stvari možda ga je trebalo samo više motivirati kako bi dao svoj maksimum tijekom izvedbe ili iskontrolirati kvalitetu same motoričke izvedbe. U današnje vrijeme, kada nam je omogućena primjena moderne tehnologije, možemo izvršiti i objektivnu procjenu izvedbe motoričkog gibanja, putem kojeg procjenjujemo razvijenost određene motoričke sposobnosti. Jedna od takvih dijagnostičkih postupaka je svakako i primjena X-Sense kinematičkog sustava, koji se trenutno primjenjuje u testiranju igrača svih nacionalnih košarkaških selekcija, a kako bi se u konačnici omogućila najkvalitetnija sportska dijagnostika. Jedan od testova koji je opće priznat kao test za procjenu primarno lateralne agilnosti i kretanja je test koraci u stranu. A u košarci predstavlja i test za procjenu specifične agilnosti, jer se test izvodi kroz specifično kretanje koje je u stvari identično kretanju u paralelnom obrambenom stavu. Test se izvodi tako da igrač prelazi udaljenost od 4 metra 6 puta dokoračnom tehnikom. A rezultat u testu je vrijeme koje je igraču potrebno za svladavanje spomenutog prostora.
Ono što se može dogoditi sa aspekta krivih zaključaka je da igrač izvodi pogrešno motoričko gibanje, odnosno da ima, na primjer, prevelike oscilacije centra težišta tijela po vertikalnoj liniji, da spaja stopala, da svladava prostor prekoračnom tehnikom, čime posljedično narušava ravnotežu, da prilikom promjene smjera previše prenosi težište tijela na vanjsku nogu i tako dalje. Sve su to pogreške koje su karakteristične za navedeno motoričko gibanje i mogu u konačnici utjecati na rezultat u navedenom testu, a posljedično i na donošenje krivih zaključaka. Ukoliko rezultat u ovom testu bude ispod prosječan, možda ne treba razvijati agilnost kroz visoko intenzivne trenažne jedinice, već treba se orijentirati na učenje pravilne tehnike kretanja u obrambbenom stavu. Na ovom prikazu možemo vidjeti upravo navedenu analizu motoričkog gibanja kod testa koraci u stranu, tijekom kojeg igrač u jednom ponavljanju previše spaja stopala, čime posljedično podiže centar težišta tijela i narušava ravnotežni položaj, što u konačnici može dovesti do lošeg rezultata u navedenom testu za procjenu lateralne agilnosti kretanja. Sljedeći test koji se vrlo često koristi u košarci je test 20 yardi, koji primarno služi za procjenu okretne agilnosti. Također je to test koji je vrlo bitan za uspjeh u košarci jer u sebi sadrži komponentu motoričkog znanja kao što je promjena smjera za 180 stupnjeva. Upravo navedena promjena smjera može drastično utjecati na ukupnu vremensku komponentu u navedenom testu i donošenje nekakvih krivih zaključaka. Svakako varijable na koje je potrebno obratiti pažnju su prijenos težišta tijela na vanjsku nogu, rotacija kukova u novi smjer kretanja, dužina prvog koraka nakon promjene smjera itd. Upravo ovdje na ovom prikazu možemo vidjeti prenaglašeno prenošenje težišta tijela na vanjsku nogu, zbog čega se može pretpostaviti da će vrijeme za izvođenje testa biti loše. Kao što smo rekli u samom uvodu, dosadašnja sportska dijagnostika u najvećem broju slučajeva bila je usmjerena na objektivnu procjenu motoričkih sposobnosti, te u nekim slučajevima subjektivnu procjenu motoričkog znanja. Da li određeni igrač izvodi skok šut, prednju promjenu ili određenu vrstu dodavanja u potpunosti na pravilan način, procjenjivali smo temeljem subjektivne procjene trenera. U današnje vrijeme, primjenom modernih tehnologija, omogućeno nam je upravo tu subjektivnu procjenu u potpunosti objektivizirati. Objektivna dijagnostika motoričkih znanja bila je moguća samo u znanstvene svrhe iz razloga što je testiranje zahtijevalo primjenu izuzetno skupe dijagnostičke opreme, ali i uvjeti nisu bili nikako niti blizu trenažnim, a pogotovo ne situacijski. Jedan od takvih primjera dijagnostike je upravo prikazan u ovom videu, gdje primjenom odgovarajuće znanstvene opreme se pokušava utvrditi utjecaj fiziološkog opterećenja na promjene u tehnici šutiranja. Kao što možete vidjeti, potrebno je izvršiti brojne modifikacije prostora kako bi se to mjerenje realiziralo, što svakako ne odgovara potrebi za brzim postavljanjem opreme za provedbu samog testiranja. Pogotovo ako se ta testiranja pritom još provode dislocirano na različitim lokacijama. Također, drugi problem koji se pojavljivao primjenom takve vrste sportske dijagnostike je bila analiza dobivenih rezultata. Primjenom prijašnjih sustava analize bi jednostavno trajale predugo, praktički danima, tjednima ili čak u nekim situacijama i mjesecima. Upravo taj kriterij je nemoguće primijeniti u sportskoj dijagnostici za potrebe vrhunskog sporta. Danas trener mora dobiti rezultate testiranja u vrlo kratkom vremenu kako bi bio u mogućnosti započeti što ranije sa korektivnim ili razvojnim trenažnim procesom. Kao što smo napomenuli, nabavkom XN sustava koji nam upravo omogućava brzu analizu dobivenih rezultata, bili smo u mogućnosti započeti dijagnostiku motoričkih znanja i za potrebe vrhunskog sporta. Kao što smo rekli u uvodu, upravo je Hrvatski košarkaški savez u suradnji sa Laboratorijem za sportske igre započeo prije 4 godine sa provedbom temeljite sportske dijagnostike svih potencijalnih reprezentativnih kandidata u jednom širokom spektru dijagnostike, a koja je u potpunosti obuhvaćala oba dva motorička prostora, odnosno i testiranje motoričkih sposobnosti uz objektivnu kontrolu izvedbe određenog gibanja u samom testu,
ali i provedbu objektivnog testiranja specifičnih motoričkih znanja iz područja košarkaške igre. Na ovom prikazu možete vidjeti kinematičku analizu skok-šut tehnike za 3 poena. Ono što je velika prednost ovakvog sustava i mjerenja za koju se odlučio Hrvatski košarkaški savez je svakako detaljna analiza same tehnike. Tu prvenstveno mislimo da možemo dobiti u svakom trenutku izvedbe šuta podatke kao što su kut u pojedinom zlobnom sustavu, kutnu brzinu u svakom tom zlobu, kretanje centra težišta tijela, visinu na kojoj, na primjer, igrač izbacuje loptu itd. Ono što je još važnije je svakako brza analiza dobivenih rezultata jer omogućuje praktički na licu mjesta provedbu određenih analiza koje interesiraju samog trenera. U prikazanoj tablici možete vidjeti izolirane vrijednosti koje se koriste u analizi pravilne tehnike šutiranja. Od ovih navedenih varijabli 2 su osnovne i čije odstupanje od pravilnih ukazuje na prisutnost određenih motoričkih pogrešaka u samoj tehnici izvođenja skok šuta. Te 2 varijable su trajanje šuta i kut kojeg formira padna linija lopte i obruča. Trajanje šuta se definira kao vremenski odnos između prijema lopte i trenutka dok igrač ne ispusti loptu tijekom samog šuta, dok varijabla kut pada lopte predstavlja kutni odnos između padne linije lopte i samog obruča. Podaci koji se koriste u daljnjoj analizi šuta su svakako pozicija težišta tijela u trenutku prijema lopte i najniža pozicija težišta tijela tijekom izvedbe samoga šuta. Ako je odnos između te 2 varijable prevelik, znači da pripremna faza za prijem lopte nije dobra, odnosno da se igrač nalazi u visokoj poziciji. Upravo ta visoka pozicija posljedično će utjecati na produženje trajanja šuta, jer kada igrač primi loptu u visokoj poziciji, biti će primoran izvesti dodatno spuštanje težišta tijela kako bi proizveo dodatni impuls koji će mu omogućiti u konačnici pravilni izbačaj lopte. S druge strane, ako tu visoku poziciju ne kompenzira sa dodatnim spuštanjem, u pravilu dolazi do smanjivanja kuta padne linije lopte ili smanjenje visine s koje igrač ispušta loptu. Prvi parametar dokazano utječe na smanjenje efikasnosti, odnosno preciznosti samog šutiranja, dok drugi može utjecati da obrambeni igrač lakše blokira navedeni šut. Jedna od varijable koja je također izuzetno bitna za uspješnost šutiranja, a koju koristimo u analizi šuta, je kretanje tijela po x osi, odnosno razlika između točke odraza i točke doskoka. U pravilu taj problem se javlja u situaciji kada igrač mora povezati tehniku otvaranja za prijem lopte pod određenim kutem i sami šut. Ukoliko igrač nema pravilnu tehniku otvaranja za prijem lopte, na primjer ako ulazi u šut sa visokom pozicijom težišta tijela ili nema pravilnu tehniku postavljanja stopala na podlogu, vrlo često se dešava da točka doskoka bude udaljenija u odnosu na točku odraza u odnosu na sami koš. Ta pogreška kod mladih igrača može utjecati, zbog nedovoljno snage gornjih i donjih ekstremiteta, na narušavanje kuta pod kojim lopta pada u koš, a posljedično i na samu efikasnost. Dodatne varijable koje se mogu analizirati su svakako kutevi u svim zglobnim sustavima tijekom izvođenja šuta, na primjer da li je naglašen izbačaj zgloba šake, koji je kut u zglobu lakta u centralnoj poziciji skok šuta, ili s druge strane da li igrač u pravilnom tajmingu ispustio loptu u odnosu na kretanje po vertikalnoj liniji. Ovo je izuzetno bitna varijabla koja je golim okom teška za utvrditi, a može uvelike utjecati na gore navedene varijable, a posljedično i na lošiju efikasnost. Ovdje treba napomenuti da je pravilna tehnika šuta izuzetno bitna u razvojnom procesu mladih igrača, a s obzirom da postoje kinematički modeli pravilne tehnike, vrlo lako je utvrditi pojedina odstupanja. Naravno da će u kasnijoj igračkoj karijeri pojedini igrači prilagoditi tehniku šuta svojim karakteristikama, međutim to ne znači da se obuka mladih igrača treba provoditi sa odstupanjem od određenih motoričkih obrazaca. Uz provedbu kinematičke analize tehnike šutiranja, u ovom projektu na identičan način obuhvaćeni su drugi elementi košarkaške tehnike, a sve sa ciljem maksimalne objektivizacije dobivenih rezultata. Za sami kraj zaključio bi da današnja sportska dijagnostika stvarno ide u smjeru da omogući trenerima maksimalnu objektivizaciju dobivenih rezultata, ali isto tako dobivanje istih u vrlo kratkom vremenu, što omogućava brže planiranje i programiranje i provedbu
korektivnog ili razvojnog trenažnog procesa. Upravo ovakav jedan projekt trebao bi biti temelj daljnjem radu i razvoju mladih igrača, jer omogućava detaljnu analizu jednog dijela selekcijskog prostora koji može biti potpuno objektivan, a isto tako taj dio predstavlja bazu za daljnji napredak košarkaša. Eto, pokušao sam u vrlo kratkom vremenu predstaviti mogućnosti moderne sportske dijagnostike u području košarkaške igre kroz kratku teorijsku osnovu, ali i kroz prikaz vrlo važnog projekta između Hrvatskog košarkaškog saveza i Kineziološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Za bilo kakva pitanja, slobodno se javite kolegi Draženu Oreškoviću ili osobno meni. Hvala na pažnji. Doviđenja. U nastavku pogledajte kratki video u kojem možete vidjeti presjek provođenja sportske dijagnostike sa mladim nacionalnim košarkaškim selekcijama.